poštovani gledatelji i čitatelji Večernjeg lista, nalazimo se sada trenutačno ispred Evening Mola koji je evakuiran zbog nove dojave o eksplozivnoj napravi. Dakle, danas oko 13 sati 45 minuta policija je dobila dojavu o mogućoj eksplozivnoj napravi u Evening Molu. Policijsko postupanje je trenutačno u tijeku, a za sada su evakuirani više manje svi zaposlenici i posjetitelji Evening Mola. Čeka se još da se utvrde detalji, te ćemo ih prenijeti čim nam budu dostupni. Policija je trenutačno ogradila područje oko Evening Mola, te naravno ne pušta nikoga od civila unutra. Građani koji su ostavili stvari unutra ili aute u garaži parkirane se boje da će ovo možda potrajati pa nekoliko sati, kao što je potrajalo i prošlo postupanje. Na scenu je došao i zamjenik gradonačelnika grada Zagreba, Luka Korlut. Zaposlenici su trenutačno potražili zaklon od sunca u hladu drveća obližnjega, dok čekaju da se završi pregled zgrade i da ih se ponovno pusti unutra.
kad otvarali za 2-3 sata. Gospoda u plavu. Evo, dragi gledatelji, podsjećamo još jednom, nalazimo se ispred Eveni Mola u Zagrebu, u Novom Zagrebu. Danas oko 13 sati 45 minuta policija je dobila dojavu o mogućoj eksplozivnoj napravi u Eveni Molu. Policijsko postupanje je i dalje u tijeku i utvrđuju se sve okolnosti, potvrdili su nam i zagrebačke policije. Trenutačno je u tijeku pregled protueksplozivni zgrade i pokušaju naći ima li išta stvarno ili je riječ o još jednoj lažnoj dojavi kao što je nedavno bilo i za Arena centru. Arena je potpuno, evo, ispričavam se, trgovački centar je potpuno evakuiran, zaposlenici čekaju u okolici kada će im policija dopustiti da se vrate u svoje dućane i na svoje radna mjesta. Mnogi kupci su naravno već otišli. Boje se da bi moglo potrajati nekoliko sati kao što je potrajala situacija u Arena centru. Trenutačno je na sceni osim policije i nadležnih službi i Luka Korlajet, zamjenik gradonačelnika grada Zagreba.